da li dozvoljeno ići u slastičarne gdje ima duhana i muzike i da li je li dozvoljeno ići u slastičarne gdje gazda taj psuje Allaha. To je dozvoljeno samo marakujama. Tako. Znam iz dođeš tamo, sjediš, u slastičarni služi te žena, njena zimska odjeća ti može u džep staviti. Zimska njena odjeća, ne govorimo o ljetnoj. Ljetnoj moraš ovako ušak usakrati. Što ona ima na sebi i ti sjediš i ona tebe služi. Iznad tebe Dino Merlin trese, da tako. A kad neko uđe, morate tražiti gdje si od dima, da te vidi. I tu muslimani sklapaju nekakve ugovore poslovne, nekakvi biznisi se tu sklapaju i tako dalje. A džamija stalno prazna. Šta smeta da dođeš svojim bratom u svoju kuću, da sjedne zajedno u džamiju, dođete neko mjesto, znači, gdje možete lijepo sjediti. Ne priliči muslimanu koji voli Allaha i poslanika, sam sve da sjedi na takvim mjestima. Iako nema alkohol. Nije samo alkohol šer. Nije samo alkohol šer. Ako je samo alkohol šer, onda je hrpa stvari koje ljudi mogu raditi. Ti se ne trebaš naći na mjestu kao musliman gdje ne priliči da budeš. Znači, u autobusu sjediš, čuješ ljudi priče iza tebe nekakva priča, promišljaj, stodiš naprijed sjesti. Meni ne priliči da ja sjedim tu gdje se takve stvari pričaju. Ja sam musliman, ja poštujem svoju vjeru. A najveći, braćo, ponos čovjeku je što kaže la ilaha illallah. To je najveći ponos. Ja da slušam takve stvari koje su gluposti nekakve ili... Pa šta onda kada čovjek se nađe, znači, u takvom mjestu gdje je neminovno, znači, duhan, štetiš samome sebi, štetiš i jeli, kažu, znači, braćo, da ispitivaju, kažu, koliko dijete ima procenat nikotina u plućima kada njegovi roditelji puše na balkonu. Izlaze na balkon i puše na balkonu. Tamo se luftiraju. Znači, ne puše u kući. Ispitivaju sad to dijete što živi u takvom ambijentu koliko ima duhana. Ili čovjek koji je kupio auto u kome se nekad pušilo. Ne puši se više, završeno. Pa nalaze, što je kad čovjek nalaze da... Kad uđeš na to mjesto, ti moraš, znači, od glavu, moraš otići kod bice, obijet glavu i sve sa sebe skin promijeniti, znači, da bi mogao, jel tako? Ne možeš više ući u džaniju. Jer samo onaj ko ne puši zna koliko duhanđije smete ljudima po džanijama. S jedne strane stani duhanđije, s druge strane čovjek koji je obijel luk. Što ima okrenci, izaći napolje, idem ja klanje sam kod kuće, ovdje imam nešto svog namaza. A to ljudi koji naravno konzumiraju duhanu nemaju osjećaja za to. A nema osjećaja da on smeta ljudima i da ga tjeraš ti iz džamije svojim postupkom. Pa čovjeku, znači muslimanu, nikako ne priliči da bude na tim mjestima iz više razloga. Iz više razloga. Hajmo ovako uzeti. Da nema tu ni duhana, ni muzike. Dovoljno ste žene tu što radi, što služi. A onda to što gazda psuje, Allah ako psuje, tebi je obaveza kad ideš ulicom i najdeš pored te radnje, promijeniš ulicu, pređeš iza, zaobiđeš i vratiš. Kako neš da prođeš pored te radnje? Kako možeš ući kod takvog čovjeka? Kako možeš svoj paru dati, a ona Allaha vrijeđa za učinu? I na tebi, i onda ti mu doješ, evo ti, budem zaradi nešto na mene. Čovjek treba imati svoj ponos. Znači, nikako da ne ulazi na takva mjesta. Zato mene, ja kad prođem ovdje, ljeti vamo, pa nekad pored ove slastičane vidim tamo, najviše braće je tamo one bašće. Najviše je tamo braće, mislim, muslimana, u svijestu, kažem, je ljudi koji su prepoznatljivi, ali po svom izgledu, protivno, svi su muslimani, braća, ne razlikujemo mi tu. Kakva je potreba ti sjediš na takvom mjestu? Isto onda, tvoja supruga ima puno pravo da dođe pored tebe da sjedi. Kako je tebi dozvoljeno da sjediš na tom mjestu, tako da dozvoljeno, nikakav problem nije. Svoju suprugu zaru, i onda nemaš više ni mjesta. Gdje nećeš moći ići. Ne, toga se čovjek treba čuvati, treba biti daleko od toga mjesta. Neka se niko vraća ne nađe ako neko sjedi tamo uvrijeđen. Ja ne znam niko ko sjedi od vas. Niti ja gledam, to mene zanima. Nisam nikad gledao ponovo osobu osobu. Ja govorim, znači, ono što smatram da nije u redu. I ovo je samo nasihat, znači. U protivnom, niko nije ciljan ponovo osobu, Bože, sad ću. Da ne bi neko rekao, ovo je sigurno bilo zbog mene. Sigurno je zbog mene. Nizam ni zbog koga. Ja ne znam ko od vas sjedi tamo, ko ne sjedi.